veliki pozdrav od nas dvoje. Napolju je prelijep dan, a nas dvoje smo se uputili na vrh koji se zove Varda. Nalazi se u blizini planinarskog doma Zobik, a sve je to smješteno u srcu planine Konjuh. Približavamo se planinarskom domu Zobik. To je jako uređeno mjesto i možete se tu opstiti i uživati u prirodi. A njime upravlja planinarsko društvo Varda iz Banovića. Može se reći slobodno da sa planinarskog doma Zobik kreću najpoznatije staze na planini Konjuh. Nekako je ovo uvijek središnja tačka odakle se kreće i na najvisočiji vrh planine Konjuh i na zidine i još neki od vrhova. Ovo je planinarski dom Zobik. Kao što možete vidjeti, jedno jako lijepo i zanimljivo mjesto. Imamo jedan ovdje umjetnički rad koji se sviđa Leli. Evo ovdje vam piše koliko otprilike imamo do kojih vrhova. Mi smo se uputili na onaj prvi. Sada krećemo sa usponom. Uspon nije dug, traće neki možda pola sata, ali je strm. Pa se moramo malo zadihati. Iako je još uvijek kalendarski zima, kako je sunce ugrijalo u borovinu, daje jako lijepe mirise. Lela kaže kao da je na moru. Mada se njoj sve priviđa kao da je na moru. More je more. Za mnoge planinare sa ovog područja, da kažem Tuzlanskog kantona, Varda je nekako uvijek početni vrh koji se popneš i nakon toga ide sve ostalo. Tako je i meni bilo. Prvi vrh na koji sam se popeo na Konjuhu je Varda. Kako polako izlazimo iz šume, već naziremo zidine na onoj strani. Aj, koliko gore vidimo, ima snijega još uvijek. Zanimljiva poruka na drvetu. S ove tačke vidite skoro pa sve staze koje vode na zidine. I onaj onda vrh su velike zidine. Planina Konjuh je, može se slobodno reći, pluća Tuzlanskog kantona. I kada se nalazimo ovdje, baš je lijepo udisati ovaj svjež vazduh. I miris četinara daje baš lijepe doživljaje. Pored toga što je Konjuh pluća Tuzlanskog kantona, može se slobodno reći da je prirodni rezervoar pitke vode za cijelo ovo područje. Na ovoj planini se nalazi veliki broj izvora pitke vode. Već mnogo puta sam ponovio na kanalu kako je ovo područje na kome se nalazimo i stvari zakonski zaštićeno, jer se nalazimo u zaštićenom pejzažu Konjuh. A možemo slobodno reći da je Konjuh jedna od najvažnijih lokacija za krupnu divljač u sjeveroistočnoj Bosni. Kako je sunce ugrijalo, veliki broj gmazova je išao napolje da se ugrije i osunča.
Ovaj dio planine je sigurno najposjećeniji od strane planinara. Jer je atraktivno, staze su relativno dobro očišćene i označene. I onda je lako se kretati odavde. I evo nas na vrhu. Lijep pogled na Djedinsku planinu. Napuštamo vrh Vardu jer je gore puno ljudi. Zato uvijek kažem kako više volim planinariti što se tiče konjuha na ovom dijelu ovamo planine koji je mnogo divljiji i nećemo sresti toliko puno drugih planinara. Mi smo malo čudni, mi volimo divljinu tako da smo sami, a većina ljudi ipak voli ovakve lokacije. Pronašli smo novu lokaciju za uživanje, odmah je ispod vrha Varda. Tu ćemo da odmaramo, pijemo kafu i pravimo jelo. Priprema hrane u toku. Hrana je spremna, burger u ramazanskoj lepini. Kafa na ovakvom mjestu. Pogledajte mjesec iznad Djedinske planine. Završili smo sa piknikom. I sada idemo nazad. Nekoliko trenutaka nakon što je sunce zašlo ovamo iza zidina, vjetar je počeo da duva. Najvisočiji vrh Konjuha. Istoimeni vrh Konjuha. 1328 metara. Lela, ovu ovdje tablu smo Dado i ja postavili prije nekih 15 godina možda. Krećemo sa silaskom. Mnogo aviona iznad nas. Jako strmo. Lela, kakva je tebi današnja tura? Prelijepo, iskreno. Zbog sunca? Da. Vidimo i čujemo potoke, što znači da smo blizu doma. Ništa ljepše od čiste planinske vode. Kao što vidite, napuštamo područje planinarskog doma Zovik. Stigli smo do početne tačke. Vidimo auto. To bi bilo to za danas. Vidimo se sljedeći put. Bye!
Hoćeš odvrat? Od pretplate? Ne treba to. Samo uživajte. I jedan bonus video.